Da li je dozvoljeno da muž uradi hijamu ženi zbog liječenja magije? Zato što nam je jedan hođa rekao da poslije ruke treba praviti hičamo i da postoji hadiz u kojem piše da je dozvoljeno da muška osoba uradi hidžamu ženi ako je to zbog liječenja. Generalno je pravilo da hama i ruke nemaju uzročno posličnu vezu. Dio učenjaka jest preporučio da je lijepo da se hijama uradi, ali da ako smo bili na ruki i moramo urati hijjamu, to nije tačno. Već, hm, hijjamu je lijepo uraditi, znači generalno gledajući, lijepo je urati ali da obavezujemo ljude koji su ošli na ruki da moraju raditi hijjamu, to nije tačno. Pod jedan. Pod dva, i nije tačno da ima hadis da muškarac može da muž uradi hijjamu ženi da muškarac radi i džamu ženi, ne, ženi treba da radi i džamu žena. Muškarac radi muškarcima i džamu, osim žena kojima je on trajni mahrem, znači on i rad, može raditi i džamu. Tako da dvije netačne konstatacije nije obaveza činiti i džamu nakon rukije, ako im sam uradi može biti korisno, ali da obaveza nije obaveza, s druge strane nije tačno da ima hadis, da muškarac može činiti hidžamu, ženi